Ono što bih želio samo reći o obrazovanju, a to će biti povezano sa gimnazijom ovdje u Vukovaru, stvarno sam bio impresioniran kad sam vidio vašu web stranicu, jako puno informacija je tamo. Prvo je ekoškola, zatim je e-škola. U svim mnogim takmičenjima gdje ste bili znanstvenim u Osijeku, u Splitu, stvarno je impresivno vidjeti koliko se radi u školi. I ono što je važno je za obrazovanje, kao što sam rekao na konferenciji za novinarstvo, obrazovanje je vrlo jednostavna disciplina. To je platforma u kojoj svi koji rade moraju biti posvećeni samo dobrobiti djece. Djeca moraju biti centar obrazovanja. Tada će obrazovanje biti uspješno. Da bi se to moglo ostvariti, odrasli koji rade ili koji generiraju politiku obrazovanja moraju zatomiti svoje konflikte, svoje rigidne stavove da bi se otvorili prema djeci i da bi ponudili djeci najbolje. I zato je važno da u gimnaziji međuljudski odnosi između profesora budu na visokom nivou, da shvate da su djeca mjesto gdje se prijateljstva stvaraju, gdje se stvaraju ideje, a to se može napraviti samo zajedničkim radom ili zajedničkim igranjem. I zato je lijepo da 4 učenika iz gimnazije dolaze, bez obzira iz kojeg programa su, dolaze zajedno u Cavtat, gdje će imati konferenciju o biologiji ili medicini i da će tamo moći, učeći od stranaca, zajedno stvarati prijateljstva i zajedno stvarati svoje znanje. I zato mi je jako drago da je stvarno gimnazija u Vukovaru izabrala svoje najbolje učenike da imaju tu šansu i mogućnost. Ne samo da je važno gledati u budućnost i stvarno mi danas živimo sadašnjost, ali moramo učiti iz prošlosti. I riječi ravnatelja su bile stvarno jako na mjestu, jer za Vukovar je važno vidjeti prošlost ove gimnazije. I kad sam se pripremao sinoć kasno za dolazak ovdje, onda sam odlazio na web stranicu, nisam imao vremena čitati. Onda sam radio kao, nema veze ko, ali cut and paste sam radio. I danas pričamo o znanosti samo. Radio sam cut and paste sa web stranice da čitam danas u avionu. I onda sam izrezao puno stvari i ovo je jedna stvar koja je bila stvarno važna. A važna je bila da je gimnazija u Vukovaru osnovana 1894. godine. I ovo veli, učilište je ovo osnovano i sagrađeno slogom, požrtvovnošću i ustrajnošću građanstva vukovarskog. I sve poruke od prije 120 godina vrijede i danas. Vaša gimnazija je ovdje samo zbog ljudi koji su stvorili. Ne zbog vlade u Zagrebu, ne zbog županijske ovdje, nego ljudi koji žive u Vukovaru. I ti ljudi koji žive ovdje će biti uspješni, njihova djeca će biti uspješna koliko god svi zajednički doprinijeli. I uvijek ljudi govore da li ja dajem malo ili dajem puno. Svi koji daju koliko mogu će biti više nego ako ne daju ništa. Prema tome, svaki mali doprinos je dobar. Druga stvar je, čuli smo o bivšim učenicima i stvarno je lijepo vidjeti listu ljudi koji su školovani, rođeni i stvarani ovdje u Vukovaru. Imate od akademika, preko sportaša, književnika, arhitekata, povjesničara, impresivna lista. Ali broj jedan ime koje je povezano sa Vukovarom je Lavoslav Ružička, koji je 1940. godine proglašen počasnim građaninom grada Vukovara i tada je se potpisao je Vukovarac Lavoslav Rušička. I to je osoba uistinu koja je napravila nevjerojatno za progres polimera, progres organske kemije, za progres znanosti. I normalno da je njegovo ime povezano sa Vukovarom i Vukovar je prepoznat po njemu najvećim dijelom. A on je dio djece koja su odrastala ovdje i išla u školu u Vukovaru. I sad, malo smo rekli o prošlosti. Prošlost je važna, radi toga iz nje moramo učiti na temelju činjenica, ali ne na temelju iskrivljenih stvari. I iz prošlosti možemo izdvojiti dobre, kvalitetne stvari koje su nam važne za budućnost. I opet je poruka ravnatelja bila da je jedan od učenika ove gimnazije, Josip Skoko, završio gimnaziju, završio je sveučilište u Zagrebu na PMF-u, bio kod mene u laboratoriju u Frankfurtu oko 4 do 5 mjeseci, gdje je opet stekao to malo samopouzdanje, on je već bio samopouzdan dosta, vjerojatno je škola dobra. Osim tog bio je sportaš, to mi je danas rekao ravnatelj, sportaše su, moj sin je u Americi svaki dan imao 4 sata sporta. On je nakon godine sa sportom postao druga osoba. I sport je važna stvar
ali ne samo sport, nego sport kombinacija sa znanošću, i to je Josip Skok. Nakon što je vršio Frankfurt, otišao u Dublin i danas... Da, ovo je jučer u mom laboratoriju, došao u Frankfurt i rekao mi da bi se želio vidjeti sa mnom, ja sam rekao, dođi, trebam nešto od tebe, a nije znao što. Sad ćete vidjeti što je mora napraviti. Onda sam se uslikao prvo s njim i onda smo ga... Sad je on u Stuttgartu, radi svoj doktorat. Sad, osim Josipa, tu je i Anja, Iva, Matilda i Lazar, kao nove generacije studenata, učenika koji dolaze iz vaše vrhunske gimnazije. Čestitam. I ovo što je sad Josipom napisao. To mora napisati, ali nije znao što će morati. Ali ovo je što je poručio vama, mladima u Vukovaru. On je rekao, nekad sam bio učenik gimnazije Vukovar, a danas se nalazim na Institutu za staničnu biologiju i imunologiju u Stuttgartu. Na drugoj sam godini doktorata iz područja biologije tumora kroz prestižni Marie Curie program za mlade istraživače. To je stvarno vrhunski plaćeno. Njegova plaća je, neću govoriti koliko, ali visoka. Znao sam što želim i čvrsto sam odlučio to postići. To je ostvarivo uz dovoljna ambicija, upornosti i strasti prema znanosti. Kada težite prema izvrsnosti, put će vas sigurno odvesti na razna mjesta, ali to ne znači da ste zauvijek otišli. I to je ono što je on htio reći, da je, iako je njegov put momentalno došao do Stuttgarta, on će sigurno razmatrati Hrvatsku kao svoju budućnost, možda na način koji ja to radim, gdje sam u inozemstvu, a ipak sam u Hrvatskom stalno prisutan i osobno, a i znanstveno.